Vladajući su odgovorni za stanje u Hrvatskoj. Narod kaže vrana vrani, ne pika oko. Dakle, treba otići DORH, vrh DORH-a, treba otići cjelokupna vladajuća struktura i tek tada će doći do blagostanja u ovoj državi. Ključ uspješne, prosperitetne države jest funkcionalna vladavina prava, da su svi jednaki pred zakonom i da nitko nije izuzet iz zakona. Mantra koju premijer Plenković stalno manipulativno ponavlja i nameće hrvatskim građanima, stabilna vlada, stabilna vlada, stabilna vlada nije jamac stabilne države. Reći ću vrlo smjelo upravo suprotno od toga. Stabilnu državu čine stabilne institucije, a vlada je tu da služi hrvatskim građanima, ukoliko to ne čini, trebaju mijenjati. U čemu je problem? Izbori su najjeftinija moguća varijanta u odnosu na ovo na koji se način pljačka država i razgrađuje država od vladajućih struktura. Izbori. Gospođa se također i o sastavu novog povjerenstva za odlučivanje sukoba interesa. Što vi mislite, evo, kako će to u budućem gledati? Ja se samo stvarno mogu ponoviti. Dakle, kada imamo sustav koji je u kompletnosti blokiran i urušen, onda iz njega izvlačiti pojedine dijelove i segmente i o njima raspravljati ne vodi nikamo. Hrvatskoj državi je potreban kompletni reset. To povjerenstvo u odnosu na DORH ima minimalne ovlasti. A DORH je rak rana pravosuđa. A pravosuđe Hrvatskoj je rak rana cjelokupnog hrvatskog društva. Dok mi ne krenemo raditi prave istinske promjene u Hrvatskoj, nama će dalje bježati ljudi iz Hrvatske, ne zbog toga što su kruha gladni, nego zato što su siti nepravde i korupcije. Kako će biti vaš stav, Natoša Novaković? Mislite li da vam treba ostati na čelu tog povjerenstva? Mislim da sam odgovorila na to pitanje. Govoriti o pojedinačnim segmentima unutar današnjeg stanja u Hrvatskoj i govoriti o nekakvim sitnim promjenama, kozmetičkim, što je i ovaj prijedlog, ne dovodi do nikakvih bitnih promjena. Hrvatski građani će i s njom i bez nje i dalje živjeti ovako dok se ne promijeni cjelokupna vladajuća struktura. To je činjenica. Hrvatski građani imaju za koga glasovati. Postoji stranka Odlučnost i pravednost koja je beskompromisna u ostvarivanju svog cilja, a to je funkcionalna vladavina prava gdje će svi građani biti jednaki pred zakonom i gdje će vladati blagostanje, jer neće biti nedodirljivih. Ne može se dogoditi da milijarda kuna nestane iz INE i da onda kaže predsjednik vlade to je potrošena tema. Tema je potrošena tek kada se rasvijetli slučaj, kada se vrati otuđeno, dakle obešteti oštećenog i procesuira oni koji su to učinili. Mi to ne vidimo da se događa. Ni u slučaju Croatia osiguranja, ni u slučaju INE, ni u slučaju Krš-Pađene, kojeg nazivaju afera Vjetropark. Imali smo interpelaciju, sjećate se. Ništa se ne rasvjetljava, novac se ne vraća hrvatskim građanima. Petrokemija, Josip Jagušt, sjećate se? On je zaboravio imovinsku karticu navesti da ima vilu, koliko se sjećamo, od 8 milijuna funti. Je li se išta dogodilo po tom pitanju? Je li se to istražilo, je li se vratio otuđeni novac? Čovjek koji je bio na čelu Petrokemije. Govorimo o krucijalnim promjenama. Bez tih promjena nema blagostanja u ovoj državi. I zato smo dužni, svi mi kojima je stalo da ova država funkcionira, da se u nju useljava, a ne da se iz nje bježi, da damo svoj obol i da je uredimo. To je naš zadatak i to ćemo učiniti.